Na telefonskoj vezi imamo profesoricu, doktoricu znanosti Ines Sabotić s Hrvatskog katoličkog sveučilišta. Naravno, ne razgovaramo s njom tek tako jer razlog itekako postoji. Naime, profesorica Sabotić dolazi u Poljanu i to upravo na predstavljanje knjige Život Svetoga Martina Sulpicija Severa. Dakle, profesorice, dobar vam dan. Dobar dan vama i svim vašim slušateljima. Je li u Zagrebu hladno? Pa malo je svježi, ali sunčano je, evo. Je li? Bolje nego što je bilo ovih dana, da. Ja mislim, profesorice, da bi bilo bolje da ste dolazak u Poljanu organizirali. Recimo po ljeti, onda bi se mogli okupat malo. A niko nam ne brani da dođemo i po ljeti. I je tako, ne da brani. Poziva. To su divne plaže, naravno. Evo, profesorice, mi smo u uvodnom dijelu prije nego što smo se čuli govorili malo više o ovom događanju. Dakle, par riječi o vama. Vi ste sa Hrvatskog katoličkog sveučilišta, je tako? Tako je. Eto ga, i dolazite u Poljanu kako bi sudjelovali u predstavljanju knjige Život Svetoga Martina. Ali tu je još nešto. Općina Poljana je učlanjena u kulturni centar Sveti Martin Hrvatska. Ako neko nešto o tome sve zna, to ste vi. Pa nadam se da... Pa recite nam malo, evo, sigurno ima oni koji možda ne znaju dovoljno, koji bi htjeli znat više. Pa rečenica o svemu tome. Evo, pa rečenica. Najprije bih spomenula ovu knjigu koju ćemo sutra promovirati, znači to je Život Svetoga Martina. Spomenuli ste Hrvatsko katoličko sveučilište zato što ja radim na sveučilištu kao profesorica povijesti, a sveučilište je jedan od izdavača. Drugi izdavač je Kršćanska sadašnjost, poznata izdavačka kuća, i Kulturni centar Sveti Martin Hrvatska, čija sam ja predsjednica, tako da evo tu sam, dolazim k vama sa dvije uloge, iz dvije pozicije, tako da evo svi te tri institucije su odlučile zajedno objaviti tu knjigu, to je znači Život Svetoga Martina, autori Sulpicije Sever, znači autor iz 4. stoljeća koji imao priliku zapravo poznati Svetoga Martina, i on je čak i taj životopis napisao dok je Sveti Martin bio još živ. Tako da mislim da je jedan zanimljivo svjedočanstvo toga čovjeka. I evo, objavili, odnosno preveli smo tu knjigu, točnije profesor Kušar, Stjepan Kušar, koji je također zaposlen na našem sveučilištu. Tako da evo, to je jedna mala knjižica, taj životopis je dosta kratak, dosta nekako jednostavno napisan, spada u kategoriju tih hagiografskih spisa, tako da ima tu jednu posebnost u svom stilu pisanja. Evo, ipak je to djelo iz 4. stoljeća, tako da staro 1700 godina, tako da je stvarno ovako jedno zanimljivo svjedočanstvo u tom svetu, i u toj knjizi se nalazi pogovor i predgovor i nekakvi tekstovi koji objašnjavaju knjigu, tu je i karta, i ono što je isto važno, da je jedna naša slikarica Vjera Rajzer zapravo uljepšala ovu knjigu slikajući nekoliko scena iz života Svetoga Martina, tako da mislim da je to jedna baš lijepa knjiga kojom se ponosimo, i evo, već smo nekoliko puta je promovirali, i prije toga je u Zagrebu, u Makarskoj, u Varaždinu, evo sad dolazimo u Poljani, tako da evo, radujemo se da zapravo ta mjesta kao što je vaše mjesto koje ima crkvu Svetoga Martina, koje štuje ovoga sveca, evo da će imati priliku nešto više u svom svecu upoznati ga iz jednog drugog kuta nekako se s njim podružiti. Da, u svakom slučaju, profesorice, ono što je jako važno reći, dakle, Sveti Martin, mnogi povjesničari kažu kako Sveti Martin je zapravo štovanje Svetog Martina, ili kako ćemo to nazvat, došlo pod utjecajem, recimo, Francuske. Međutim, Sveti Martin postoji, da, u Poljani, postoji u Pagu. Zbog čega bi po vama, kao povjesničarki, bio značajan Sveti Martin? Ima neka posebnost koja ga možda izdvaja u nekom segmentu? Evo, ja nisam stručnjak za ta rana razdoblja, meni su bliže ova bliža,
Ali u svakom slučaju Sveti Martin je ipak prvi svetac koji nije umro mučeničkom smrću, tako da je ovo jedna nova generacija svetaca, ako mogu to tako nazvati, s njim započinje. Drugo, on je zapravo utemeljio monaški život na zapadu, po primjeru Svetog Antuna s istoka, tako da što se tiče te jedne duhovnosti, nego kršćanskog života, je stvarno igrao jednu veliku ulogu. Dakle, bio je značajan u svakom slučaju. Bio je veliki svetac, naročito u Francuskoj i možda u nekim zemljama kao i Mađarska, ali možda Francuska, Italija, Njemačka, mislim, oni su ga dugo zapravo štovali. Možda Francuska ima tu jednu posebno mjesto, zato što je tamo i grob Svetoga Martina u gradu Turu. Da. To je znači blizu poznate doline Loire, gdje su oni prekrasni dvorci, tako da je taj njegov grob se nalazi u tom gradu Turu. Isto je povezan sa početcima Francuskog kraljevstva, jer se Clovis odlučio se krstiti nakon što je zagovarao Svetoga Martina, zamolio mu za pomoć u jednoj bitci, što je tako ispalo da je pobjedio, tako da evo, da je ono doista u tom jednom životu jedne države igrao jednu veliku ulogu. Naravno. Što za općinu Povljana znači učlanjenje u kulturni centar Sveti Martin? To je onda sad ona na neki način općina Povljana na onoj karti europskoj takvih centara, jel? Da. Evo, nama je drago da je općina htjela se pridružiti našoj velikoj obitelji. Imamo nekih 35 negdje članova. Do sada smo postavili jedno zapravo najveći simbol možda te povezanosti između našeg centra i raznih općina i mjesta je postavljanje stope Svetoga Martina, koje vjerujem da će se u studenom dogoditi. Pa mislim da na neki način se i općina ono nekako, čim se vi udružite u jednoj zajednici, nekako postanete svjesni tu neku pripadnost, nekakve nove mogućnosti se otvaraju, nekako ono što činite može dobiti jednu novu dimenziju, tako da mislim da je onako korisno zapravo biti član jednog društva i o tome promišljati na jedan drugačiji način i se često zna nekakve perspektive otvoriti čisto možda u identitetu samoga mjesta, naravno možda i neki turizam i nekakav vjernički život, tako da su mogućnosti razne, u principu ovise jednim velikim dijelom o samoj općini koja najbolje zna što može iz toga iznjedriti. Naravno, to je sigurno za općinu Povljana značajno, jer ipak kako se to kod nas lijepo kaže, profesorice, svaki mali korak je ono, korak naprijed, tako. To bi bilo to, ali profesorice, jedna stvar, kad se radi o knjizi, kao što je ova, o kojoj govorimo, o životu Svetog Martina, kome bismo mogli preporučiti? Možemo li reći da je to knjiga i za laike, i za vjernike, i naravno i vjernici mogu biti laici, ali i za vjernike i za povjesničare, one koje zanima povijest i općenito zapravo ljude koji vole takvu vrstu, teško je reći književnost, ali opet i je na neki način. Pa je to jedna vrsta književnosti, mislim vrlo lako, lagana za čitati. Ko prvo mislim da je to lijepa knjiga, evo nadam se da ćete imati prilike vidjeti sutra kad ćemo doći, kad ćemo je promovirati, moći će se nabaviti. Knjiga je stvarno onako lijepa i lijepo ih je imati u ruci. Evo, to je ono što je ipak prvo. Drugo, ta sam životopis je dosta kratak, to je možda 50-ak stranica, mislim, ono, lako se čita, nisu komplicirane rečenice, tako da taj dio može biti zanimljiv svakome, doista od djece pa do učenih ljudi. Svak će naravno na svoj način to pročitati. Ono što je zgodno da oni koji žele malo više htjeti o toj knjizi, o tom štivu, mogu uvijek pročitati one dijelove koji su malo učeniji, a to je taj uvod, pogovor, tu postoji također jedan rječnik, bibliografija, onaj koji želi nešto više čitati o tome, tako da onaj koji želi nešto više o tome saznati može osim tog samog životopisa pročitati one te dodatke koji su u toj knjizi napisani, koje je napisao profesor Kušar. Tako da
Inače, ako oni koji se bave tim nekakvim tipom tih znanstvenih radova, odnosno bavi se i teologijom i filozofijom i sociologijom i puno toga, on je preveo isto svetoga Augustinovu knjigu o slobodi volje, još neke druge stvari, tako da je doista čovjek stručan, tako da vjerujem da je taj prijevod jako dobar s latinskog na hrvatskog, na hrvatski, da su ti dodatni tekstovi isto vrlo će biti zanimljivi svima koji želi više zapravo saznati. Tako da svakako može to biti i za vjernike, za djecu, za mlade, za starije. Svak može, vjerujem, sigurno sam pronaći nešto za sebe u toj knjizi. A vjerujem ja da će biti to jako lijepo i zanimljivo. Evo, profesorice, pri kraju smo našeg razgovora. Znam da ste zatrpani obavezama, kad smo pričali cijeli dan radite 24 ure. Malo je to puno, ne valja tako. Ali što ćemo, tako mora biti. Čujte, ali, kad imate posla s Martinom, nekako dobijete neku veselje, snagu i upoznajete neke nove ljude, neke nove krajeve. Nisam nikad bila u Povljani osobno, tako da se baš veselim sutra doći i biti s vama na vašem danu ovčine. Pa evo, čestitam vam i sa danom ranije taj vaš... Profesorice, postoji... Eto, je naravno lijepo, ali morate znat, kaže jedno staro pravilo, tko jednom dođe na otok, pa ga Povljanu i bilo gdje na otoku, taj se vraća, tako da moguće, ko zna, jeli, da se možda i vratite. Ali samo još jednu rečenicu vezano uz ovaj događaj sutra. Vi ćete govoriti o knjizi ili dolazi još neko s vama, pa zajedno? Ovako, dolazi, nažalost, prevoditelj nije mogao doći ili ima neke druge obveze, pa evo, nažal mi je što nije mogao doći s nama, ali bit će profesorica Antonija Zaradija Kiš, koja je zaslužna znanstvenica Instituta za etnologiju i folkloristiku, koja se zapravo već dugi niz godina baš znanstveno bavi Svetim Martinom, tako da će ona isto biti jedan od glavnih govornika. Tako da evo, vjerujem da će ono što ćemo predstaviti kolegica Antonija Zaradija Kiš i ja, da će, nadam se, biti zanimljivo vašim svim koji će biti prisutni tamo i da će moći nešto zanimljivoga čuti o toj knjizi, o našem projektu i općenito o Svetom Martinu. Naravno, u tom cijelom kulturnom centru. A moram reći da je ovo dakle vrlo visoka akademska razina predstavljanja i to je... Pa ne znam baš kad se to zadnji put i ne samo u Povljani, nego na otoku dogodilo na ovoj razini, pa to još daje dodatno nešto posebno, posebnost jednu u ovom događaju. Dakle, zbilja poziv svima onima, ne moraju biti nužno povezani ni s vjerom, ni katoličanstvom, ni bilo što drugo, je tako, ali nek dođu na ovo predstavljanje, to će biti sigurno jako zanimljivo. Ja to što mogu reći, kogod zapravo voli svoje mjesto, svoga sveca i svoju crkvu ili svoju baštinu, je dobro došao i sigurno će mu biti zanimljivo nešto čuti o svemu tome. Kogod je zainteresiran za nekakav kulturni život ili nekakav intelektualni život također, ali ono što je najvažnije, kad vi imate posla sa Svetim Martinom i kad vi nekako čujete nešto više o njegovom životu, o njemu, uvijek se nekako, barem se meni tako čini, uvijek se ja iznova, svaki put me razveseli i osjećam se oplemenjenom kad evo imam priliku o svemu tome pričati, u svemu tome sudjelovati i posredovati zapravo to znanje koje imamo i dijeliti ga sa drugima, što je u konačnici baš glavni nekakav oznaka Svetoga Martina, to da nekako dijeli lijepe stvari s drugim ljudima. U ovom slučaju poznati po tom plaštu koji dijelju sa siromahom. Evo, pa mi bi htjeli sa svima vama podijeliti nešto lijepo, nešto što nas sve može oplemeniti, nas malo razveseliti. To je jako lijepa misao zapravo. Evo, profesorice, znam da vas vaši studenti, studentice čekaju, da imate puno, puno toga, pa vas nećemo dalje zamarat, nego poželit ću vam ugodno putovanje, dolazak u Povljanu i naravno da sve ovo protekne u najljepšem mogućem raspoloženju i da ljudi malo više čuju o Svetom Martinu
jer za većinu ljudi, moramo priznat, je ipak Sveti Martin najviše poznat po Martinjama. To je i tako, to je ono uobičajeno. Ali lijepo je čuti puno više o tome, o njegovom značenju, o onom što je radio, njegov smisao života i ono je zapravo njegovo nasljeđe na, evo, koliko ste rekli, 1700 godina zapravo već to traje. Da, to je, još je tu, tako da. To je zbilja ono impozantno vrijeme, dugačko, ali ostao je zapamćen, znači vrijedio je. Sigurno, sigurno. I sigurno da u današnjim vremenima koji su onako nekako napeti, da se taj njegov čin dijeljen na dobrote i milosrđa, da nekako uvijek se može u svako vrijeme iznova nekako aktivirati i ostvariti i promovirati i činiti. Tako da mislim da je to jedna njegova poruka bezvremenska, kao što općenito poruka kršćanstva, je se u svako vrijeme može naći svoj put do ljudi. Tako je, kršćanstva, mira, vjere, ljubavi, poštenja. To bi bile nekakve one esencijalne, univerzalne, sveopće neke stvari koje bi se na ovaj način trebale širiti, dijeliti i novim pokoljenjima, a naravno, kao što kažete, i u ovakvim vremenima koja nisu savršeno sigurna. Da, upravo tako. Eto, profesorice, zbilja vam hvala na ovom razgovoru, na odvojenom vremenu. Lijep pozdrav od cijele ekipe Radio Paga, od, pretpostavljam, i svih otočanki i otočana, posebno povljanki i povljanaca. Želim vam ugodan dolazak i što drugo reći nego ili do slušanja ili do viđenja. Evo, hvala vama na pozivu, je bilo mi je drago da sam mogla sudjelovati u ovoj misiji s vama, popričati i evo. I nama je bilo jako drago. Čekamo dolazak u Pag. Eto, svako dobro i čujemo se ili vidimo, poštovana profesorice Sabotić. Hvala vam. Do slušanja. Bog. Pozdrav svima, Bog.